Ismail pri izdelivan Hanelski paviljon. Originalno taj Hanelski paviljon se nalazio na području takozvanog Vistavišta, gdje se nalazi pozita Križikova fontana po inovatoru Križiku, koji je napravio i elektrificirao to područje, napravio prvu tramvajsku liniju koja je vodila od centra grada pa do toga mjesta Velikog sajmišta, ali se nalazi stara industrijska palača i to je prvi primjer secesije ovdje u samome gradu. A sa naše desne strane možemo vidjeti sa zelenom kupolom, to su uredi vlade Češke republike, pa vjerojatno ste se već prošli pored ureda kada ste išli gore danas na same Račane. Sama rijeka Vltava je bila prije svega rijeka koja do dan danas ima svoj prirodni pad, a da bi se moglo ploviti uzvodno i nizvodno, znači mi se nalazimo između dvije velike ustave. Ustave su područja gdje ovakvi brodovi turistički i ostali mogu ući i zavisno od toga gdje žele ići, ili prema dolje, nizvodno ili uzvodno, moraju ući u te ustave, tada se diže razina vode u samoj ustavi i na takav način mogu brodovi ploviti dalje. Sama rijeka je bila nekoć puno, puno čistija, bilo jako puno kupača, tako da uz samo obalu su postavala mjesta za javna kupanja, kupališta, već u 19. stoljeću, no kasnije, kako je industrializacija bila jako uzela zamaha, tada je rijeka postala jako, jako prljava. I ljudi se više ne kupaju. A sad zamislite, neki su bili jako hrabri, te su van tih granica kupališta izlazili van, pa su malo kupali da iskoriste ovu brzinu same rijeke, te su mnogi utapali. Tako da postoji jedna zanimljiva priča o jednome čudnovatome bradaču koji živi tu negdje u vodi i on ima za posao da skuplja duše tih umrlih osoba i stavlja ih u jedne velike čupove, a koji se nalaze na dnu same rijeke. No, kako je sada rijeka jako zagađena i kako nema više kupača, nema više ni duša, pa sad taj bradač radi tako što iznajmljuje čamce za turiste koji ovdje iskorištavaju vožnju na jedan drugačiji način, jako romantično, gdje mladi parovi iznajme one pedaline, isto tako čamce, pa daju na primjer ženama da veslaju, oni uživaju na prancu samoga čamca. Mi idemo sada u uzvodno i kada bi išli tamo od ustave dalje, došli bi do samoga Višehrada. Do nekih otprilike 30 godina unazad smatrali su da je Višehrad jedan najstarijih dijelova Praga, no kasnije se ispostavilo da ipak su Hračani puno stariji i Hračani su izgrađeni, to jest datiraju iz vremena kada je princ Boživoj izgradio prvu malu ranokršćansku kapelicu. Znači gledate tamo desno gore gdje se nalazi katedrala Svetoga Vita i na tome mjestu je napravio tu malu crkvicu i tako imamo i zapis o prvom dijelu povijesti Čeha da su bili na ovim područjima, a prije toga od 7. do 9. stoljeća sve nekako isprepleteno po mnogobrojnim predivnim legendama, a koje su se ispričavale pretežito u vremenu 19. stoljeća kada se budila češka nacionalna svijest i zahvaljujući poznatim skladateljima kao što su bili Bedřich Smetana, Antonín Dvořák i mnogi drugi, prepričavali se takve sage dolaska Slavena na ova područja. Pa tako i najviše priča se veže uz sam Višehrad, gdje ste zasigurno čuli priču o Libuši, pa po meni jedna od najljepših priča koje se vežu uz Višehrad jest priča o Horimiru i njegovom vjernome konju Šemiku. Horimir je bio vojskovođa u vremenu vladavine Kšesomisla iz obitelji Pšemislovića, to su ta legendarna vremena i navodno su Pšemislovići živjeli baš na području Višehrada. I kako je došlo do neke zavjere gdje Horimir kao vojskovođa nije bio kriv, njemu su sudili
i njemu su presudili da će mu odsjeći glavu. I to se sve dešavalo u samome dvorištu Višehrada. A kako su ga svi jako poštivali, a prije samoga čina dekapitacije, pitali su ga da li želi da mu se ispuni jedna zadnja želja u domeni onoga u kojoj situaciji se nalazi. I on je tada rekao da kao zadnje što želi u svome životu je da po zadnji puta zajaše svoga vjernoga konja Šemika. I onda su oni tako razmotrili situaciju te su vidjeli da nema ništa opasno pri tome, tako da su doveli Šemika i tada je Horemir uzeo njušku toga konja, počeo ga malo gladiti, popao se gore na njega, počeo malo sa njim jahati po dvorištu da bi prešao u kas i galop, napravio toliko veliku brzinu da je preskočio sa konjem bedeme Višehrada te se strovalio u rijeku Vltavu. Njegov vjerni konj ga je prenio na drugu stranu te odvukao do njegovoga imanja. Kada su vojnici u Višehradu vidjeli tu hrabrost Horimira i vjernost njegovoga konja Šemika, poštedjeli su život Horimiru. Prolazimo ispod mosta, kada prođemo ispod mosta možemo zaželiti želju, tako da brzo želje. A sa naše lijeve strane, gledajte tamo dolje, prošli smo pored ogromne koncertne dvorane ili kazališta, možemo reći kazalište, a to je poznati Rudolfinum, koji je dobio naziv po brestovom nasljedniku Rudolfu, znači on je bio sin Franje Josipa, te najljepše carice na svijetu Sisi, gdje pošto je imao jako velikih psihičkih problema i pošto nikako nije mogao se nositi sa brakom između belgijske princeze Stefani, našao se jednu ljubav, puno mlađu Mariju Večeru, koja je imala 17 godina i on je sa njom otišao u dvorac Meierling, malo su se napili, lovili malo, pa opet napili i tamo negdje u 5 sati ujutru se čuli pucnjevi i kada su razvalili vrata da vide što se desilo, našli su preslovnog nasljednika za stolom, pištolj u ruci, kao da je izvršio ubojstvo i samoubojstvo, a Marija Večera na krevetu propucana i on propucane glave. Kada htjeli su sve zataškati i kada su ih izveli van iz samoga dvorca Meierlinga, Mariju Večeru su iznijeli u fijaker kao da je živa, a Rudolfa su morali proglasiti ludim da bi ga mogli sahraniti po svim pravilima onog vremena, po svim dvorskim ceremonijama i ostalo. Kada je Franjo Josip čuo kako mu je završio sin, rekao je: da li je moj sin morao završiti kao sin jednoga mesara? Sa naše desne strane se nalazi jedini prirodni prilaz Vltavi iz grada. Pogledajte, jer su ovi labudovi, jako romantično mjesto, sa jako puno prirode, drveće, labudovi. Sa desne strane se nalazi prilaz, to je jedan kanal koji stvara jedan kao rukavac ili kanal te stvara otok Kampu koja se nalazi sa desne strane i to područje zbog tog kanala zovu Praškom Venecijom i u sam kanal se nalaze kafići, restorani te se dolazi do poznatog mlina koji se naziva Čartovka ili Vražica. Zašto se zove Vražica? Zato što postoji jedna priča o jednom mlinaru koji je radio, proizvodio kruh, imao je predivnu kćerku u kojoj se zaljubio sam đavo Soto na vrag. Vrag dođe do mlinara i kaže: tvoja kćerka je jako lijepa, daj je meni. On rekao: ne želim ja dati svoju kćerku jednome vragu, nego nekome drugome. Vrag mu zatajio ili ispriječio da kolo teče ili sam mlin da radi, te jadan ovaj nije mogao više proizvoditi kruha, skoro da umre od gladi i da svoju kćerku vragu. No vrag nakon mjesec dana vraća kćerku nazad i ispostavilo se da je ona bila veća vražica nego sam vrag. Sa naše lijeve strane možemo vidjeti crkvu sa zelenom kupolom, to je crkva, prije svega crkva križa sa crvenom zvijezdom, dosta ovako zanimljivo ime. Zašto je to tako? To je iz razloga što tu se nalazio dio, ajmo reći, neke male vojarne gdje su bili stacionirani vitezovi crvenog križa, križa sa crvenom zvijezdom,
koji su čuvali Karlov most. A kada se uđe unutar same crkve, ispod u kripti, pa niže dolje se nalaze ostaci Juditinoga mosta, koji je bio paralelno sa Karlovim mostom. Znači da ove zgrade sa lijeve strane prema zelenoj kupoli, te je išao u smjeru kako ide Karlov most, koji je bio upola manje nego Karlov most. I most je zvao most Judite, prema to je Judite, na kako je rekao da je Karlov moža, da je se most urušio i fragmenti toga mosta se mogu vidjeti, znači ispod crkve tu sa lijeve strane, znači mogu se vidjeti lukovi toga staroga mosta, tu možete dobiti osjećaj koliko je Prag uzvisio se od vremena srednjovjekovlja, nemamo dojam kako stvarno grad izgledao, osim zahvaljujući ovom mostu koji vidimo, to je Karlov most, o kojem ste svi već dosta čuli, pa eto možemo samo reći još malo ponoviti da most je izgrađen 1357. godine, 9.7. u 5 sati, i 31 minutu, aplauz molim za ovu informaciju. Očito je numerologija bila jako važna, gledali su se horoskopski znakovi, ako će već nešto raditi na vodi, radit će u znaku vodenjaka i numerologija bila jako važna, pratite slijed datume, znači svi su metbarni brojevi, što je jako, jako važno. No, da bi dobili osjećaj koliko je ovo fenomenalno i još uvijek ovdje stoji, zamislite sljedeće. Gradili su most tako što su prvo napravili stupove. Krenuli su od lijeve strane na desnu stranu. I kada, a sad zamislite ovo, napraviti stup kako? Mora se napraviti temelji za sam stup, što znači da mora se ograditi dio gdje će biti stup, ispumpati voda van i sa gornje strane rijeke ući dolje na dno, graditi temelje i nakon toga pustiti vodu da slobodno teče. Zamislite vi što je to. I nakon toga povezati te stupove sa lukovima. Možemo vidjeti da ima i jako velike estakade. To su vam ovi veliki drveni balvani koji strše prema svakome stupu. To je iz razloga kada je, na primjer, jako hladno, tipa santa leda, prljavština, razno drveće koje otpadne uz obalu, sve teče prema mostu, pošto je most toliko savršen, a da ga sve čuvaju, jednostavno nadležno stakade koje sprečavaju udarac prljavštine o sam most. Most je u obliku slova S, radi vojne strategije. Možete slobodno otići gore, isto kako se čuje dolje, ne baš toliko dobro, može se čuti gore na palubi. Pa evo možemo vidjeti koliko je rijeka Vltava uzvodno viša,
Voda kada bi išao prema Višehradu, morali bi ući ustravo sa desne strane da bi otišao na višu razinu. A sa naše lijeve strane je ona građevina na desnoj obali, znači gledamo kako teče rijeka, tako. Nama sa lijeve strane, lijeva obala sada, možemo vidjeti zgradu koja ima kao jednu krunu na krovu. To je Narodno kazalište koje je izgrađeno u 19. stoljeću pri vremenu obuđenja češke nacionalne svijesti, gdje su Česi htjeli glavne predstave na svome jeziku, na češkom jeziku, jer službeni jezik je bio njemački jezik, što je Česima jako, jako smetalo. Sa naše lijeve strane, na primjer, dobijete osjećaj koliko je bila visoka rijeka Vltava 2002. godine, kada je ogromno područje male strane poplavilo, to je ovo sada sa naše lijeve strane. Na primjer, voda je došla tu lijevo, vidimo jednu zgradu, znači do prvih prozora je bila, je bio vodostaj rijeka Vltave. A ovdje, na strani, lijeve strane, završava Karlov most, koji se zove prije svega Kameni most, tek u 19. stoljeću dobio naziv Karlov most. Se nalaze fragmenti staroga Juditinoga mosta, gdje se nalazi još jedan bradač ili bradonja, to je nasrednjovjekovna skulptura koja se nalazi jako nisko u samu obalu i u vremenu srednjovjekovlja, kada pratili su nivo vode na način da ako voda dođe do brade samoga bradanje, to znači da će sigurno biti jako velikih problema. Sa naše lijeve strane smo prošli dio otoka Kampe. Otok Kampa počinje baš u ovome kanalu sa lijeve strane i na otoku se nalazi onaj poznati zid Johna Lennona. Kako nakon Drugoga svjetskog rata Prag je bio oslobođen ili zauzet od strane Rusa koji su ovdje ostali i uveli komunizam i socijalizam. U tom vremenu se jako teško živjelo i kako je John Lennon poznat po tome da je govorio o slobodama, stvarno je jedan grafit Johna Lennona, onako njegovo lice, njegova glava sa onim naočalama, Lennonkama, i to je bio simbol težnja da oni jednostavno dobiju te neke svoje slobode. I nažalost više nema tog grafita glave Lennona, nego mjesto toga toliko su ljudi počeli potpisivati na taj zid, jednostavno ima sada jako puno tih potpisa i masa turista odlazi na otok Kampu, pošto je otok Kampa jedna oaza, ajmo reći. To je bohemski dio grada, ima jako puno slikara, umjetnika i često za neke filmove, kao što je film koji je snimljen ovdje u Pragu, Mozart Miloša Formana, znači taj film je predivan, ako ga niste gledali morate ga pogledati, i dijelovi prva filma su snimljeni baš na otoku Kampa. Mi sada idemo nizvodno i sa naše desne strane možemo vidjeti ponovno, sada puno bolje možete vidjeti građevinu koja je s Rudolfinom, ogromna koncertna dvorana i sjedište Praške filharmonije. I tu ima više takih dvorana. Sa lijeve strane gore možemo vidjeti Hradčane, možemo vidjeti katedralu Svetoga Vita, niže dolje jedan najkrajniji dio gdje ste izašli van svi vrlo vjerojatno danas. Tu se nalazi Zlatna ulica, tu se nalazi poznati toren Daliborka, jedan plemić nešto posvađao sa svojim prijateljima, plemićima, feudalcima, te dao neke određene slobode kmetovima i njega su zatvorili taj toranj koji je nazvan po njemu Daliborka. I navodno je toliko dobro svirao violinu, navodno su mu dali da svira unutra violinu. Sad, da li je to istina ili ne, to je samo jedna priča, jedna legenda. A navodno je imao jednu špagu gdje su mu kroz jedan prozorčić podno zidina vezali hranu za tu špagu i on se tako dovlačio tu hranu. A kaže da je toliko lijepo svirao violinu da se masa ljudi, tih kmetova, spuštalo dolje ni sam toranj i slušali melodije samoga Dalibora koji u očaju umro u samome tornju.
Uz Zlatnu ulicu se vežu mnogobrojne legende, pa zasigurno ste čuli priču i o Rudolfu II. Habsburškome, koji je bio jedan od najvećih ekscentrika i on je odlučio svoju rezidenciju iz Beča prenijeti ovdje u Prag i zahvaljujući njemu jednostavno je Prag postao stjecištem mjesta gdje se skupljali ljudi koji se bavili alkemijom, što je preteča današnje kemije. Bavili su se raznim okultnim znanostima ondašnjega vremena, kao što je hermetizam, i pokušali su napraviti prima materiju ondašnjega vremena, pokušali su napraviti eliksir vječne mladosti, te su pokušali napraviti da se od željeza napravi zlato, i u sve to je Rudolf jako vjerovao, te malo vjerojatno da je baš ta ulica Zlatna bila mjesto alkemičara, jer u tome ogromnome kompleksu dvorca postale su mjesta gdje su stvarno bile laboratoriji samoga Rudolfa Habsburškoga. Znači, bio je toliko zanimljiv da jedan Talijan Skota mu je konstantno obećavao eliksir vječne mladosti, no živio je savršeno na dvoru, bavio se alkemijom i uživao sve povlastice. No Rudolf, bez obzira što je bio ekscentrik, nije bio baš previše glup i on je, na primjer, dao ultimatum samome Talijanu Skoti, alkemičaru, rekao mu je: ako mi za tjedan dana ne napraviš eliksir vječne mladosti, ode ti glava. I ovaj jedan Talijan miksao svega i svačega i na kraju, kada je prošao tjedan dana, morao se prezentirati pred samoga Rudolfa. Nije znao jedan što da radi, jer nije imao eliksir, te pomiješao svega i svačega i u to još stavio jako puno šljivovice i prezentirao samome Rudolfu. Kada je Rudolf popio malu čašicu toga eliksira, proparalo ga malo onako kroz grlo, bijela je u stomaku, osjetio toplinu, pogledao se odmah u ogledalo, te nekako si izgledao ljepši, svježi, oči su mu se zacaklile, obrazi su mu se zarumenjili i on je stvarno mislio da je dobio eliksir vječne mladosti, te nagradio Skotu sa vrećom zlatnika. No Rudolf je htio biti sve ljepši i bolji i mlađi i krepki, te cijelu noć pio taj eliksir, a zamislio mu ta šljivovica. Kada se rano ujutro probudio, osjećao se kao neki ovdje u ovome, na ovome brodu, i sav onako podbo, sav onaj s glavoboljom, znao je da nije dobro eliksir vječne mladosti, jednostavno je oduzeo vreću zlatnika Skoti i glavu isto tako, no dobro za svijet, ostala je šljivovica. Sa naše desne strane, dva hotela prvog kategornika, hotel Intercontinental. Taj hotel je u tipičnom jednom stilu socijalnog realizma i hotel President niže dolje. Oni možda po arhitekturi, zavisno od gušteva ljudi, meni je ta arhitektura savršena, no nekima dosta sumorna, ali to je tako u vremenu ruske dominacije. Ali ti hoteli imaju jedan najljepši pogleda sa prozora direktno na Hradčane. Nije čudo da su jedni od vodećih hotela, barem ovoga područja ovdje. No, kako sam vam započeo temu i priču o Rudolfu, gledajte lijevo i pratite sada gdje se nalazi katedrala i Hradčani, te kasnije ćemo se spustiti nizvodno dolje do mjesta gdje ćete vidjeti tajni ulaz ili izlaz za Hradčane. I sad pratite koliko ćemo se mi voziti i koji je projekt napravio Rudolf, on je bio osiguran, ako nešto pođe po zlu, da bez problema može pobjeći iz samoga kompleksa dvorca. On sam je imao u posjedu knjigu koja se nazivala Codex Gigas, najveća biblija na svijetu. Biblija je visoka 1 metar, široka 64 cm, ne znam koliko kilograma teška, poput jedne osobe, nekih 70 kg. Navodno je napravio crni redovnik Henry Clusus ili Henry zatočen, zatvoren, i htjeli su ga ubiti. U 13. stoljeću je živio jer se ogriješio o Boga toliko strašno
iz reda Benediktina da su bili, da čak ni ljudi ne žele pričati o tom grijehu, koliko je opak i veliki grijeh bio, da su ga htjeli živoga zazidati u zid. I on je rekao, napravit ću vam Bibliju u jednoj večeri, stvarno sutra ujutro kad su došli, odjedanput kodeks, taj gigas, manuskript za koji je potrebno sigurno nekih 5 godina da se napiše, u jednoj noći ispisan. I što najzanimljivije, ta knjiga se nalazi u Švedskoj i ta knjiga, ta Biblija ima u sebi ukorporirane magijske situacije i stvari protiv egzorcizma. Znači to u Bibliji. I najzanimljiviji dio Biblije jest stranica gdje se nalazi raj i stranica gdje se nalazi pakao. Kad se Biblija zatvori, jedno ulazi u drugo. To je jedina Biblija na svijetu koja ima u svojim stranicama prikaz đavla, Sotone, Belzebuba. I taj kodeks Igas je završio u Sedlecu u 14. stoljeću. Čim je knjiga završila u Sedlecu, dolazi bubonska kuga. Nakon toga prodaju knjigu, završava kod Rudolfa. Rudolf kada uzima knjigu, zatvara se u svoj neki svijet, više nije mario za vladanje, jednostavno je ušao u te neke mistične sfere i na kraju doslovce gubi svoje titule, njegov brat želi da ga ubije i on njega, navodno čak i Rudolf htio otrovati svoga brata Matiju i tada počinje da se vodiči rad, to ćemo ste sigurno slušali. Uglavnom, pogledajte sada lijevo ovu kućicu između broda i kućice gdje piše BB grafit, jedna rupa, vidite, na drugom zidu, ispod ceste. Tu je mali, jedan mali prolaz i vrata gdje se ulazi u tunel koji vodi do Hračana. Pogledajte gdje su Hračani tamo iza, a tu se nalazi taj mali ulaz. Otprilike 2,5 metra visine, širine dovoljno da se može s jedne strane i s druge strane prolaziti i kanal kroz sredinu gdje se moglo sa malim čamcem pobjeći van. Dosta je opasno ući unutra, tako da to nije otvoreno za javnost. Sa naše desne strane se nalazi dio židovske četvrti, već smo do brana sada otišli dalje malo od židovske četvrti, gdje su židovi došli na ova područja, opet Libuša. Libuša je bila ta koja je mogla vidjeti u budućnost i ona je za života prorekla da će u budućnosti doći jedan narod koji će biti totalno drugačiji, koji će, ako budu bili prihvaćeni od strane ondašnjih Čeha, donijeti jako veliko blagostanje sa ovom gradu Pragu. Ona je bila ta koja je i vidjela viziju grada koji će biti toliko predivan, toliko moćan, da će sjaj, da će energija samog grada dosedati sve do nebesa i prorekla utemeljenje samoga Praga. Tako da ona je prorekla i dolazak jednog naroda. I kada je Libuša umrla, prošlo je jedno koljeno, drugo njezino koljeno, do vladavine Hosativita iz Loze Pšmislovića. I baš u tome vremenu dolazi jedna zajednica ljudi koji su putovali godinama i godinama i oni su došli sa područja i okolice današnje Rusije, okolice Moskve. I kada su došli, tražili su da se nađu sa Hosativitom, koji je tada vladao, kao neki, ajmo reći, princ ovih područja ovdje. I kada su oni došli, pojavio se glavni rabin koji je rekao da je to jedan narod koji vjeruje jednoga nevidljivoga Boga, da putuju već godinama i godinama, da im je dosta već da su im jastuci samo kamenje, da im je dosta već da spavaju ispod nebeskoga svoda kojim je bio plašt za spavanje i traže mjesto, malo mjesto gdje će se nastaniti i ako im budu to dopustili, dat će im jako veliki prosperitet za ovome gradu. I tada Hostivit rekao, ma, vi ste neki jako čudan narod, mi smo takvi da vjerujemo više bogova, normalno Slaveni su bili, ovi pričaju o jednome nevidljivome Bogu. Bez obzira na to, Hostivit je pozvao svoje ondašnje plemiće vladikije i tada su oni savjetovali i
kada su se savjetovali, rekli su šta da rade sa njima, da li da ih otjeraju, da li da ih prime, jedan klonica javi i kaže, da li se vi sjećate proročanstva Same Libuše, možda je baš to taj narod koji mi trebamo prihvatiti. I oni su dali najgore moguće mjesto u samu obalu rijeke Vltave, gdje je bilo močvarno područje i gdje je bilo najgore za živjeti, i to je bilo mjesto gdje su nastanili Židovi prvi puta, i to u tim legendarnim bremenima. Kako Židovi nose to breme, kako su ubili Isusa Krista itd. ima jako velikih problema, prije svega sa kršćanima, sa katolicima, često su bili ekspulsirani. Tako je bilo u vremenu tipa Vaclava IV, sina Karla IV, koji nije volio Židove, jedan od najznačajnijih vladara, a sam Karlo IV nije volio Židove, i često kada bi se u gradu desio neki požar, kada bi se desio da je voda bila otrovana, tko je kriv? Židovi. A znate da Židovi su posuđivali novce, i to ne samo plemićima, nego i kraljevima i carima, i naravno, samo treba napisati neki dekret da o tome da su Židovi krivi za nešto, protjeraj se iz grada i više ne moraju tim Židovima vraćati novce, i vraćaju milo za drago zelenašima. I tako su često Židovi bili ekspulsirani iz grada, pa su se ponovno vraćali nazad. Sigurno ste bili u židovskoj četvrti, gdje ste vidjeli staru novu sinagogu, i kada su ponovno dobili pravo da u 13. stoljeću žive na tome području, počeli su sa gradnjom nove sinagoge. I kada su kopali temelje, pronašli su nešto što je izgledalo kao temelj stare sinagoge, i to ne iz legendarnih vremena. Tako da kada su izgradili sinagogu, nazvali su je staro nova sinagoga, i to je jedna od najstarijih sinagoga sjeverno od Alpa. Mi smo došli do krajnje točke Ustave, nizvodno, dalje ne možemo, jer bi imali problema, ne možemo se spustiti na tu razinu, i sa desne strane možemo vidjeti jednu staru hidroelektranu. Pogledajte kako lijepo izgleda, ona je dosta dugo bila devastirana, i sada u modernim vremenu su je restaurirali, još uvijek radi po principu hidroelektrane i stvarno snabljava sa električnom energijom ovaj bliži dio koji se nalazi uz rijeku. Ispred nas, tamo lijevo, ćemo vidjeti jednu monumentalnu građevinu pored koje smo prošli sa velikom kupolom. Znači, to je ogromna građevina, jedna najvećih građevina uz rijeku Vltavu, to je Ministarstvo voda Češke Republike. Uglavnom, pustit ću vas malo na miru sada, zamolit ćemo da vam se pusti djelo Peđika Smetane, koji je napisao svoje jako bitno djelo Moja zemlja, i u sklopu Moje zemlje, gdje on kroz glazbu priča priču o češkim zemljama, ima ciklus koji se naziva Vltava, gdje Vltava počinje uzvodno, kečet izvodno, pa ako imaju, pa sigurno imaju, ćemo uživati malo u skladbi Peđika Smetane. Hvala vam puno na pažnji i uživajte ostatak naše vožnje.